plano naknadno, zašto nisu bili predviđeni, kako to uopće komentirate? Svi su to. Ali oni tvrde da su naknadno, kad su reagirali, kad su se pobunili? Ne. Što god se može okrenuti da je načelno dobro, a da u Hrvatskoj treba naći neki put koji nije dobar, naći će se i ovdje. Meni se čini da za ovog, recimo, koji ne zna da je dobro biti u Europskoj uniji, jer on govori da Europska unija nije dobra, ne zna koje su koristi, pa zaboravio da je most i pristupne ceste koštao 526 milijuna eura. Da je 357 milijuna eura bespovratnih sredstava dala Europska unija. Dijelom i ovi Šveđani i Finci, i oni su sufinancirali prošli most, da mi ne bi to zaboravili. Prema tome, branitelji su tu, ako se sjećate, prvi koji će preći most će biti bajkeri prve i četvrte gardijske brigade. A branitelji Dubrovnika su svi učinio tu na tom medu, pa može detaljno pojasniti koliko ima da tu pomoći. Dakle, ja to sve razumijem, ali baš da nam je od Pelješkog mosta se radi nekakav negativni PR, to čak ni ovaj stručnjak ne bi mogao. Hvala vam.